pjesma koju sam doslovno napisao neočekivano za vrijeme pauze. To je inače jedan moj pogled, neki moji stavovi su ovdje u pjesmi, a pjesma se zove Kako ja gledam. Što je to vrijeme? Ne požuri me, molim te. Sunce se još nije uzdiglo. Što ti znače sati i minute? Stisni kočnice, otkaži obavezno. Nećeš vidjeti snijeg koji se topi. Vjetar kako pleše šume.